Dragi prijatelji, dobar dan. Vest nedelje ili vest o posljednja 2-3 dana. Da li će da propadne Njujorška komunalna banka? Ali ne samo da li će ono da propadne, nego da li će od 4000 banaka da propadne polovina tih banaka u velikom biblijskom financijskom tsunamiju što nastaje. O tome i o naglom skoku cena zlata i o naglom skoku cena bitcoina razgovaramo sa Draganom Dejkovićem. Dragane, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao, Branko. Dobar dan ili dobroveče, zavisno kad gledaju naši gledalci i njima. Znači, dobar dan, dobroveče. Pričamo o aktualnim temama. Trese se tržište bankarsko? Pa, tržište se ozbiljno trese, Branko. Mi možda na našim prostorima čak i to ne osjećamo, sem oni ljudi koji prate kao ti, pa znaju što se događa, čitaju stranu štampu i neke među izveštaje ili čitaju između redova, kako ja umem često da kažem. Ali mi kad osetimo da taj neki tsunami tamo koji se dogodi u finansijskom svetu, onda obično bude kasno. Znači, moramo mudro da razmišljamo i da pratimo šta se to događa u svetu. Ozbiljne stvari se događaju. Mart prošle godine, sećate se sve ono što se dešavalo oko onih banaka, objašnjavali smo i UBS i Silikonsku i tako dalje. Znači sve to što se dešavalo, dešavalo se strahovito brzo. Tada se radi i subotom i pare se puštaju i nedeljom i to pokazuje kakva je opasnost nadvila se nad bankama. Prema izveštajima američkih stručnjaka, ekonomista koji su slični nama, realni, oko 4000 američkih banaka sigurno polovina će propasti. Za vas koji držite pare u tim bankama budite vrlo oprezni i tražite neka druga utočišta. Danas zlato, evo pred ulazak u emisiju, na 2158. Da. I to nije, objavio sam, pogledajte na moj Facebooku, a mi će ga ti isto krivolju, znači to nije, to je tek početak sloma koji mora da se desi. Zlato mora još brže da ide, zato što je monetarna masa koja je ubačena ogromna i prostor za rast zlata je tek počeo. Branko, cena zlata se ne menja. Menja se vrednost valuta u odnosu na zlato. Znači imamo jedan enormni rast štampanja valuta, što je više valuta na tržištu, to je njihova vrednost manja. I mi stičemo onaj imaginarni osjećaj, jao, poskupljuje zlato. Kao što poskupljuju i neke drugi proizvode. U suštini smanjuje se vrednost novca kojim mi plaćamo to. Tako je, od 1971. godine kad je ukinut zlatni standard, do danas dolar je izgubio oko 98% svoje vrednosti. Toliko su i naštampali. Da, toliko, joj, više su naštampali. Pa ne, nisu naštampali 98%, nego toliko su naštampali da je... Da, to je ogromna količina i zato je, znači, sada ovo počelo na sve strane da se ljulja i odmah, znači, sada tu da kažemo, znači, ovo što mi vršimo edukaciju građana, kako kažeš ti, financijsko obrazovanje, to se tiče, mi smo ljudi u godinama i konzervativnim metodom. Zlato je 5000 godina staro i pred financijskim tsunamijem koji sledi, znači mi dajemo prednost zlatu. Tako da sada odgovaram i onima koji su rekli Bitcoin, da, Bitcoin može sad u ovom, jer Bitcoin je taj ETF i Bitcoin u tom prepolovljavanju može biti, Bitcoin dode i na 100.000 dolara, možda dode i na milion, to niko ne zna, to je sve lutrija. Od tuda mi se držimo onoga što je realno, što je iskopano. Znači, kada, ne znam, vidio sam te komentare da neko kaže kako ćeš da menjaš zlato za brašno, pa čekaj, pa jesi čoveče čitao istoriju. Kako ćeš Bitcoin? Pa kako ćeš Bitcoin, ajde objasni mi kako ćeš menjaš Bitcoin. Znači, šta kad nestane struje, šta kad nestane, vidjeli smo sada u jednom trenutku, to isto bila vez da nisu radili kad su pogodili dole u Crvenom moru. Pa Branko, pazi, mi imamo ovdje situaciju, nije toliko neobičajeno ili strano da nestane struje u nekom kvartu. I banke u tom kvartu ne radi. Ne radi ni Maxi u tom kvartu. Jeste. Ona kasa, neće ona ručno da sabira. Ne, ali bilo je u jednom trenutku da je WhatsApp, Facebook, sve stalo. Aha, na to si mislio, da, izvini. Da, na to sam mislio zato što je pogođeno tamo neki internet kabel i ostalo. Znači, mi smatramo da će biti veliki financijski tsunami i da treba još nešto konkretno kraj sebe, da li je to nekretnina, plodna zemlja, zlato, srebro će imati ogroman rast. Srebro će imati rodilo. A Bitcoin, pa gospod, ja ne vjerujem u Bitcoin u smislu kao trajne vrednosti. A okej, znači trgujte, radite, a onda bežite za sve ono što vam je više, što zarađujete, bežite u realnu vrednost. Kad dođe do tsunamija, kad dođe do potopa financijskog, kad on mora da usledi u godini, dve dana ili već u toliko, a možda i pre. Jer pazite, sad imamo vez da se Francuska sprema za rat sa Rusijom. Suludo. Suludo. Imamo vez da je onaj avion došao do Rusije, da su ga ruski lovci oterali. Da se, video sam sada, vi hvala vam što ste me poslali iz Nemačke, da kompozicije, 5 minuta ide kompozicije nemačkih tenkova idu ka Ukrajini. Znači šta kad se to zakuva još više? Da li će se zakuvati još više? To je sve neizvesno i od toga naši predlozi idu ka tome da ta imovina bude kraj vas. A Bitcoin, da li će biti 100.000, milion, jednostavno smatram da je to velika lutrija, veliki kazino, ali ono što zaradite prebacujte u realnu imovinu. Ono što brzo raste, odnosno njegova vrednost, ume i brzo da pade. Znači, to su nesigurne zone, ja često kažem rulet, jeste, može da bude dobro, ko ima jak stomak, investira onoliko koliko može da izgubi, pa ako to uspe da duplira, pod hitnim vadi taj drugi deo zaradu, pa s ostalim neka se igra. Ja znam, poznajem lično neke ljude koji su tako napravili neki novac u neko prošlo vreme, ne sada. Znači investira X, čim duplira izvadi to X, ono drugo šta mu Bog da, pa negdje bude i dobro. Imaš, znači, isto raste na berzama. Znači, okej, berze rastu, ali kad pogledate strukturu rasta na berzama, onda dobijete da samo 7 kompanija, a Apple i ovi ostali, Microsoft, ovi Meta i tako dalje, da oni imaju Tesla, da oni imaju 13.000 milijardi u prometu. Preko njihovih akcija koje povuku ostale. Znači, pazite, to je veće nego samo dve ekonomije su veće od toga, to je kineska i američka. Znači, da su ovi 7 kompanija veće, koje su na berzama veće nego privreda Nemačke, Rusije, Francuske, Italije zajedno i Velike Britanije zajedno. To je to normalno. Znači, u čitavoj toj stvari treba biti vrlo oprezan i mi smo konzervativni i smatramo da se treba držati onoga što zaštiti trajno vrednost koju imate. Vrednost zlata nikada nije bila nula. Treba zaštititi tu svoju imovinu kroz neke realne stvarne vrednosti. Znači, ono što pričamo, nekretnine, naravno zlato, srebro kao plemeniti metali, te okućnice i tako dalje, baštice. Čudna vremena dolaze. Ja potičem iz porodice koja zna, imao sam ja prilike da vidim kako taj krompir raste, kako se sadi paprika, šargarepa i ostalo. Ne znam da li bi umeo, prošlo je mnogo vremena da sam gledao deda i baba kako su to radili, ali mene malo i brinem, neki ljudi kažu da treba se podsjetiti toga i treba imati nešto i u tom smislu. Slušajući, gledajući, često sam na internetu, na YouTube-u i te neke prognoze prosto me zabrinjavaju i možda i to neko rešenje, ali za one ljude koji nemaju takvu mogućnost da imaju bašticu, da imaju okućnicu, da imaju vikendicu ili dedovinu, očevinu i tako dalje, jedini izlaz je da on sa 1 gramom izađe na neku pijacu ili ode kod nekog pere u velikom ili kakvom selu i kaže: pero, šta može za ovaj gram zlata? Zašto kažem zlato, Branko? Taj neki pera nema veze da li je na Cvetkovoj pijaci, Zelenom vencu ili u svom ataru, tamo u svom dvorištu. Mi možemo njemu ponuditi zadnji model iPhona, možemo ponuditi laptop, možemo i auto da mu ponudimo. Ljudi nekako imaju kratko sećanje. 90. godina sve to je mnogo više puta bilo obezvređeno. Koliko je mogao neko da proda i dobar auto, kome šta značio tad, dobro, mobilni telefoni, računari, ali bilo šta, i umetnička dela. Znači, tada je bilo važno imati hranu ili kupiti hranu. Čime? U to vreme smo kupovali one čuvene Deutsche marke i na taj način štitili tu neku imovinu ili plate koje smo dobijali. Sada nema sigurne valute, nema sigurne fiat valute i jedino ono što je sigurno upravo to zlato i, naravno, spominješ i ti, jeste i srebro kao varijantu, one manje vrednije od zlata, ali generalno plemeniti metali, oni imaju realnu vrednost. Znači da kažemo ljudima, vi koji nas slušate, da je to u razmene, opšte sredstvo razmene. Kad pričamo sada, znači moramo da razdvojimo ono što predstavlja vrednost i ono što čuva tu vrednost i razmena. Pošto sam vidio da ljudi kažu, pa čekaj, u razmene ne može zlato da se jede. Pa dobro, jel može da se papir jede taj? Fiat valuta. Novac. No, jel može Bitcoin, Ethereum, jel mogu oni da se jedu? Znači, kad dođe do toga, nastaje opšte sredstvo razmene. Recimo, u zatvorskim filmovima koje smo gledali, jer u zatvorskim filmima šta je sredstvo razmene? Cigare. Cigarete. Ali sredstvo razmene i za onoga koji ne puši cigare, jer onda on dolazi do nečega drugoga. Znači u takvim mi moramo da postavljamo model u kome može doći do jedan puta da pukne sve i da šta će biti sredstvo razmene. Ti možda voziš najbolja kola, znači opet se vraćamo onome što sam navodio predavajući, kad me studenti pozovu pa im predajem upotrebna vrednost, to se učilo još u Kapitalu kod Marksa, i prava upotrebna i vrednost recimo novca. Znači reč je o Eskobaru, šefu kolumbijske mafije. On je dobio, moram to da ponovim, natapanjem jedini način da što više prodremo do ljudi kako bi se ove ideje širile dalje. Dakle, Escobar je dobio obaveštenje iz vrhovnih, iz gore svojih krugova, insajderskih u vojsci, da će doći vojne jedinice da ga hapse. On je tu noć uzeo dvoje dece svoje, maloletne, i sklonili su ga u planinu i on je ponosao sobom, ne znam, kofere sa 50-70 miliona dolara. I kad je, iako je tamo toplo, kad su zanočili, spustila se temperatura, deci postalo hladno. Šta je uradio? Šta za njega tad ima vrednost? Papir. Tog trenutka papir je bio dolar. I on je sve to izgoreo da bi, znači za njega to nema više nikakvu vrednost nego papira. To je model o čemu mi pričamo. Znači, da bi razumeli, znači, igrate na berzama, špekulišete na akcijama, na bitcoinima, ok, vaša stvar. Mi vam kažemo, evo, masovno ljudi mi se javljaju oko Gazproma i ove prevare. Znači, to je jednostavno, to je nesvatljivo koji broj ljudi je tu prevaren. Ja sam od prvoga dana, čim sam video reklamu, tad sam bio u Kazahstanu na poslovima, rekao da je to prevara nemoguće, da Gazprom stoji iza toga, Novak Đoković i ko se već tamo nalazio. Mi pričamo o onome što je realno, što štiti imovinu i ne samo što je štiti, nego donosi sasvim pristojnu zaradu, čak od 10% godišnje. Tako je, tako je. Pa vidi, Branko, nedavno sam pričao sa prijateljicom, ti isto znaš, naravno ne volim da spominjem imena, ali razmenjujemo iskustva i ona prati te finansijske tokove, ima neke izveštaje i vrlo jedno interesantno tumačenje, ja moram da ga kažem sada, jer to je istina. Naši građani imaju 15 i više, ali 15 milijardi evra u bankama. Jeste. Međutim, postoji ona agencija za osiguranje depozita građana. Jeste, jeste. I imamo informaciju da je tamo svega 750 miliona. Ako to sad, to su velike brojke za naše građane. A zakon kaže da će 50.000 evra svakome... Da, ali ajmo ovako da pogledamo stvari. Znači, da budemo malo jasniji građanima. Tih 15 milijardi, 10% je milijarda i po. Pol od milijarda i po je 750 miliona, to je tih 5%. Znači, agencija za osiguranje depozita ima svega 5% od fonda u bankama. Ako bi rekli da svi investitori imaju jednako investicije, znači 5% od onih koji su u bankama dobili bi svoj novac. Znači, na svakih 100 samo petorica bi mogli da podignu svoj novac. Ista situacija i u Americi. E sad, koliko je naš novac siguran u banci? Potpuno nesiguran. U redu, banka što... Imamo informaciju, 50.000 evra će da zaštiti državu. Kako? Da, on može. Čime? Pa može da zna da kaže isto kao stara devizna štednja i da kažu, ok, imaš u banci 50.000 evra, u narednih 50 godina ćemo ti po 1.000 evra vratiti. To je tako bila stara devizna štednja. Znači, isti odnos je u Americi prema onome kad su isplaćivali ove banke i kad su rekli, ne, mi smo zaštitili do 250.000 dolara. Ti kad pomoglaš, to je opet 5% u odnosu na ukupan broj depozita. Dalje, znači imamo titani koji tone, velike banke svetske koje će doživjeti veliku kataklizmu, znači koje će poljuljati plitko tržište u lavoru srpskog financijskog bankarskog tržišta. Pogledajte, banke imaju kapital od 6,54 milijarde evra, a obaveze ukupne banaka su 31 milijarda evra, bez bankarskih garancija. Bez bankarskih garancija. Znači, mi imamo samo sumnjiva i nenaplativa potraživanja negde oko 3,5 milijarde evra u bankama, a kapital je 6,54 milijarde. I štediše imaju u bankama 15 milijardi. I ti sumnjiva ispodnava, pa čekaj, odakle će banka to da vrati? A tvrdim, kada bi se ušlo detaljno u te banke, da nemaju ni 6,54 milijardi evra, jer je to financijskom gimnastikom uvećano na način da ja dam Mićegi kredit, Mićega, tebi pusti te pare, a ti uđeš kao akcionar kod mene u banku. Onda dam tebi kredit, ti daš Mićegi, pa Mićeg uđe kod mene. Znači, mi sa istim parama okrećemo i na taj način dižemo kapital banaka, koji onda u multiplikaciju centralne banke omogućava da se zadužujemo više i da okrećemo više para. Znači, samo ovi pokazatelji govore u prilog toga da je situacija dramatična u bankama. Zlato je novac kraljeva, srebro je novac gospode, a papir je novac sluga i robova. Norm Franks. Opet da kažem, obraćamo se našim građanima, znači nismo mi toliko pesimisti, nismo toliko ptice zloslutnice, znači mi samo pravimo varijantu i želimo da pomognemo građanima da onaj B plan urade. Šta ako bude onako kako prognoziraju stručnjaci, ekonomisti, eksperti? Moraju da imaju sve informacije. Znači, trebaju da imaju informacije i da se spreme za neka vremena. I donose odluku. Tako je, da se spreme za neka vremena koja najavljuju eksperti. Jeste. Šta ako dođe do velikog rata? Šta ako dođe do velikog rata? Kako će onda opstane Bitcoin? Kako će onda opstane? I objasni sad dođe to i Rusi preseku ili bilo ko preseče neki internet ili negde. To kažu neki kabel tamo. Neki kabel. Šta će onda da se dešava? Kaže, nije moguće. Kako su onda... Zašto centralne banke, zašto sada skače... Zašto centralne banke kupuju? Da. Centralne banke isto kako kupuju. Kina, Indonezija, Rusija, Indija, svi oni kupuju ludaci, ja vam prodaju, imam prijatelje, hvala vama koji gledaju ovu emisiju iz federacije, pa mi poslali, rekli, ovi ludaci nas, znači, vi ste nam komšije, mogli su da vas angažuju, oni prodaju. Ovi iz federacije, kaže, šta će nam zlato, prodaju, dobijaju valutu koja gori. Prema tome, stavljamo sve na sto i onaj ko hoće da se kocka, ok, super, ništa nemamo protiv. Znači, to svako od vas bira šta će da uradi. Mi se opredeljujemo i usmeravamo za one koji dugoročno hoće da sačuvaju vrednost. Dugoročno će i novac da bude kod vas. E, imam ja sada zlato na papirima gde mi piše da je zlato. To ne savjetujem. Ne, nikako. Znači, papir je papir. Može da piše da ima i kilo, i 2, i 10, i 50, ali papir. Znači, govorimo samo o posjedovanju fizičkog zlata. Tako je. I to pre svega u tim manjima poenima kada čovjek ima. I to da se nalazi kod tebe. Tako je. To je ta prednost, a ne... Onda čovjek ima apsolutnu kontrolu nad kapitalom. Znači, to zlato je kod mene i ja ga menjam kad hoću i koliko hoću. Tako je. Ne zavisim ni od koga. I vidjeli smo da je 15 milijardi u bankama, do toga 308.000 ima oko 500 evra, a između, ajde da kažemo, 1000 i 50.000 evra se nalazi jedno 600-700.000 ljudi. Vama se obraćamo da dobro vodite računa i da se na vreme opredelite, pogotovo što to ne znači za one koji su ne razumeju ili su zlonamerni. Mi ne pričamo o tonama, mi ne pričamo oni, mi ove emisije ne pričamo onim ljudima koji imaju milione i oni oni to drugačije rade. Koji mogu zlato da kupe na drugi način, na berzama ili slično? Jest, berzama. Znači, mi pričamo o običnom malom smrtniku koji u nevolji koja se pred nama uvećava, približava... Da spasi sebe i porodicu. Može sebe da obezbedi, da to bude kod njega. Znači, ono što... Ili da kupuje na rate, odnosno da štedi, i to je ono što jedini imamo. Mi to imamo, pričali smo jednom prilikom ili više puta, jednom detaljno, znači mi imamo program, u stvari 3 programa, redovne mesečne uplate, kako možemo i da nazvamo štednjom, znači štednja u zlatu. Kada čovek po principu zrno po zrno pogača, znači malo po malo bude nešto, s time što mi to malo koliko oni uplate, minimalno je 5.000, istog momenta, tačnije na dan uplate, konvertujemo u zlato. I na 5 decimala, jer kad je 5.000 to nije ceo gram zlata, onda računamo na 5 decimala. I polako se skuplja 0,65214, pa sljedeći put opet tako nešto, pa sljedeći put jednom mesečno, može i 2 puta mesečno, koliko god hoće čovjek što je platio, to je njegovo, mi imamo tim koji to obračunava. I on ima elektronski prati. Tako je, i on ima, sad kad si me to već prozvao da tako kažem, on može da prati svoje stanje na našem sajtu, znači ima sistem da se uloguje, username, password, i onda prati svoje uplate. Koliko je uplatio, kog dana, imaju benefit. I vodi kući kod sebe, fizički piše da može da upoređuje. Može da uporedi, tako je. I ljudi koji su uzeli takve programe imaju popust, imaju -1% na redovnu cenu, cenu na sajtu. Oni koji redovno mesečno uplaćuju za posle 12 meseci ili su dali trajni nalog imaju -2%. To nekima možda jeste malo, nekima možda i nije, ali u suštini na taj način mi čak i ljudima koji nemaju dovoljno sredstava da odjednom kupe određenu količinu zlata, na taj način pomažemo pa kažemo ovo jeste socijalni program i ova naša misija i tvoja i moja. Jeste socijalna misija, humanitarna misija da ljudima pomognemo da to čekaju teška vremena. Da ne bi ostali bez tog novca koga imate, nudi vam se mogućnost da odmah kupite ili da kupujete na rate i možete da podižete kad dođe do celog iznosa nekoga, 1 grama, 2, 5, 10 i tako dalje, ili možete da sačekate pa posle godinu dana. Ili varijanta možete da za one koji dođu do nekih nekretnina hoće da obezbede neko svoje potomstvo ili nekog, da ne bi se to istrošilo, može da stavi, da se odmah kupi i da se onda zapravo... Definiše se aneksom ugovora. Ili penzija, ili da omogućiš da unuci studiraju, ili već kao šta ko hoće. Tako je, tako je. Imamo već takve slučajeve. Znači, to objasni. Neko je sada dobio, prodao nešto i dobio 50.000 evra. On može da napravi, recimo... Odmah da kupi zlato. Kupi odmah zlato, u gramskim poenima. Dobro. I na kontu ima, sad da ne računam, ima recimo 1000 i koliko grama zlata za 50.000. I onda on kaže, ok, meni isplaćujte 3 grama, 4 grama. Da. Čovek sad, zavisno u kojim godinama, je li radno sposoban ili nije, je li hoće da koristi zlato kao penziju, to je njegova stvar. Ali on kaže, dobro, imam toliko godina koliko imam, neću više da radim, imam tih, ovo je prilična količina, 1000 grama, i on kaže, po dobro, u redu, isplaćujte meni 3, 4, 5 grama, može i 10 grama, navikuje da živi višim standardom, jel? I mi svakog meseca od 1. do 5, zavisno, nekad bude vikend, nekad praznik, ali uvek od 1. do 5, isplatimo po trenutnoj otkupnoj ceni na tekući račun koji smo definisali kroz aneks ugovora, i ne mora klijent da dođe kod nas, a on dobije kao vid gold penzije, kako smo je nazvali. Ako je to posvetio ili jedan deo toga unucima, može da se napravi stipendija unucima, redovna mesečna za studiranje. Znači, ima na kraju krajeva možda kaže, dobro, u redu, ovih 200-300 grama za penziju, ovih 100 grama... On pravi raspored da vi mu samo pomognete u zavisnosti od njegovog financijskih potreba. Uzmimo sada konkretan primjer. Znači, ako je on kupio i zlato bilo 2000, kad je kupio pre mesec dana, a danas je 2150, i on sada kaže, meni sad ovaj mesec nije, znači tih 5 grama bi bilo 5 puta 2000, a sad je to 5 puta 2150. Znači, na dan kada mu se konvertuje, Kada mu se prebacuje, po toj ceni. Kako zlato raste? Njemu se uvećava finansijski. Znači na taj način fizički ostaje u zlatu, tako? On praktično doživljava rast penzije ili student stipendije. To zavisi od cene zlata na berzi. Znači, nije čovjek sad to pretvorio novac u zlato i onda on je praktično izašao iz novca, izašao iz zlata. Jeste, zaštitio. Zaštitio je. I kad se isplaćuje, isplaćuje se po trenutnoj otkupnoj ceni. E sad on će korak dalje, da on ne bi lično to raspoređivao, pa svako da, on znači ima instituciju kojoj daje nalog da umjesto njega isplaćuje ili za penziju ili nekome u svom, to odlučuje svaki vlasnik šta će da radi. To je njegova imovina, on odlučuje i o toj odluci, znači napravi ugovor sa GoldenSpace-om. Može na više godina. Tako je, tu se definiše precizno koliko grama u kom periodu. Obračuna se, ako je fond toliki, onda se taj fond podeli sa brojem grama i to je toliko meseci. Zlato će vredeti i kada evro, švajcarski franak, britanska funta, rublja, dolar i mnoge druge svetske valute postanu uspomena. Richard Russell. Mi ćemo morati, mi smo u problemu TV Svetlo zato što su nama, već znate, oko 700 tako mičega emisija su nam srušili i sad se ponovo penjemo ka tome i širite ova naša predavanja, ali odlučili smo, Dragan i ja, i da se direktno pojavimo na nekim od predavanja na koje bi došli, znači mi da predstavimo uživo i da odgovaramo na pitanje. Pa evo, da budemo još konkretniji, Branko, mislim, razumem te, dogovorili smo se, ali nismo se dogovorili pre emisije, nismo precizirali. A mi se nikad ne dogovorimo pre emisije. Znači, evo ovako, možemo reći gledalcima, koriguj me ako misliš drugačije, znači planiramo tribinu na temu zaštite kapitala, odnosno pripreme građana Srbije za vremena koja dolaze. Kako sačuvati kapital ili novac u vremenima inflacije i pogoršane stabilnosti ili bezbednosti. Počet ćemo iz Beograda. Da, počet ćemo s Beogradom. Znači, uskoro ćemo vas obavestiti do kraja marta. Termine. Planiramo termin, bar jedan u Beogradu. Lokaciju još nismo definisali, ali ćemo preko TV Svetla saopštiti lokaciju i ko bude želeo, hteo da dođe na tribinu, da razgovara sa nama na tu temu, dobrodošao. Ili bilo gde, neki grad iz Srbije gde možete da skupite, da dođemo za 20-30 ljudi, gde mi možemo da dođemo, znači da ne dođemo za jednog čoveka, ali znači bilo koji grad i sad gde možete da pripremite 20, 30, 50, 100 ljudi gde mi možemo da dođemo i da pričamo na ove ekonomske teme zaštite imovine i sve ostalo što... Kako dočekati ova turbulentna vremena koja dolaze? Kako zaštititi kapital od inflacije? Koje po svemu sudeći se, nažalost, sve više... Sve smo bliže tome, Branko. Ja sam pre 2 godine, 3 nekako imao neku rezervu. Imao sam neku rezervu, ali sad, pazi, Teksas gori. Ovamo imamo ovu ludu situaciju, neshvatljivo, gine palestinski narod, stradaju deca. I francuski avioni. A čovečanstvo ćuti, Branko, pa da li to mogu? Strašno. A francuski avioni kao slučajno kreću ka Rusiji, nadleću. Pa su to gludila, bre, onog ludaka. Pokvarili su im se navigacijni sistem. Jeste, samo nek se tako vode računa. Meni je davno rekao... Provokacije na sve strane. Jeste. Meni je rekao jedan ruski general, ja sam bio najmlađi predsjednik banke, pa sam tamo otvorio, vodio ceo projekat otvaranja 1991. godine banke u Moskvi. I onda jedan stari komunista, ruski general, on je rekao, tu ponovo mora da bude rat. Ja kažem, kakav crni rat, to je bila 1991. Kažem, slušaj, ti si mlad, nemaš pojma. Ali ovoga puta nećemo mi stati u Berlinu, nego u Lisabonu. Pa će onda da vidimo šta će da se dešava i ko će, kako da se ponaša. Ja sam mislio da je to neka utopija, da to. Međutim, nažalost, dolazimo do toga da ovo postaje sve ozbiljnije i otuda sve složenije vremena i otuda naše tumačenje, naši predlozi. Ono što je jako interesantno i u svetu i kod nas 0,6% je u zlatu. Znači, apsolutno ljudi još ne shvataju šta se dešava. Ja ću to reći, mislim, neproverena informacija, ali na dovoljno ozbiljno mesto sam čuo. Znači, Amerika prazni svoje baze na Bliskom istoku i, znači, šta se tu planira sa Iranom, protiv Irana ili sa Izraelom i šta će tu biti. Dole Jemen i sve ovo što se događa sa Hutima. Ali, opet ima informaciju da dobar deo ljudstva i tehnike stiže u američku bazu u Albaniji. Da. Zašto je to tako? Vidjet ćemo, nažalost. Da. Zlato je jedini pravi novac. Za vas koji ste, znači, u Americi, ovo su podaci u posljednja 2-3 dana, vi koji to pratite, znate, recite drugim ljudima po Americi, znači, ljulja se američki bankarski sistem, polovina banaka mora da propadne, to je sigurno, i sad je pitanje kojim redom i kojom brzinom. Otuda imali smo i takve slučaje iz Amerike koji uplaćuju i ovde mogu fizički da podignu. Tako je. Ovde mogu fizički da podignu, kada imamo ljude koji uplate, pa kad dođu za neko dogledno vreme, onda to podignu, ali imamo i situaciju da ovlaste ljude, pa neko od članova porodice ili prijatelja uz ovlašćenje, ne možemo tako da damo uplaćenu robu, podignu to što su kupili. A neka, ako neki naš čovjek ima kompaniju negde, pa sa kompanije hoće da kupi, isto to smo imali. Isto, nije to problem. To je isto problem da to kaže. Čekaj, imate kompaniju i višak novca posle plaćanja svih poreza i sve što treba, hoćete da pretvorite u zlato, može bez dolaska da se uplati, tako, i da se fizički podigne ovde od nekog, od familije. Da, fizički ovde ne možemo drugačije, složena je procedura, zlato je na režimu dozvole, onda je to tehnički izvodljivo, ali za sada još nismo ušli u te vrste aranžmana da odavde izvozimo zlato, transportujemo ili isporučujemo nekim firmama u inostranstvu. Dobro. Dragane, da li ima još nešto za ovu sedmicu? Pa za sada neka bude toliko, Branko. Znači, dolazi ovo prilično turbulentno proleće, dolazi turbulentna godina, izbori su na sve strane, od nas pa sve do Amerike. Znači, ova godina će biti prilično napeta u mnogim sferama. Ostaje nam da budemo pribrani zdrave pameti i mudrih razmišljanja i donošenja mudrih odluka. U to ime, eto, prijatan dan i do sljedećeg slušanja i viđenja. Zlato na 2158 sa tendencijama velikog rasta. U odnosu na monetarnu masu, zlato može da ode na 5000, 10000, 15000 i na 100000. Sve zavisi od sloma sistema. Bitcoin na 62000 evra može da ode na 100.000, na 200.000, na milion, ali on nema pokriće nikakvo. Situacija u američkim bankama katastrofalna. Kojom brzinom će se požar raširiti i hoće li FED i centralne banke uzeti onaj, kako se kaže, pištolj pa gasiti sa benzinskom pumpom i benzinom, to će dovesti do još većeg požara. Otuda smo odlučili da, pored ovih emisija, sa sve vas koji ste zainteresovani, krenemo i sa direktnim predavanjima i u kontaktu sa ljudima. I za vas koji možete da okupite 30, 40, 50 ljudi, spremni smo da dođemo, da razgovaramo, da vas podučimo i da odredimo termine kad možemo da dođemo u vaše mesto. Gledajte TV Svetlo.